svima, moje ime Dijana i danas ću vam pričati o vremenskim prijedlozima ili kako to Englezi vole zvati prepositions of time. Riječ prepositions smo preuzeli i u hrvatskom, pa ćete često čuti svoje profesore i učitelje da govore prepozicije. Ovo je gradivo sedmih razreda. Nije stvarno previše zahtjevno. Jednom kad upamtite nekoliko pravila, brzo se usvajaju prijedlozi. Pa ajmo početi. Što su to prijedlozi? Prijedlozi su riječi koje označavaju odnose među predmetima i pojavama. Znači, to su one male riječi koje najčešće stoje ispred imenice ili zamjenice. Samo pripazite da imenice u engleskom nekada mogu imati i taj ing oblik, odnosno u engleskom je to onda glagolska imenica, kao swimming, plivanje. Struktura rečenice najčešće izgleda ovako kako je navedeno. Znači, imamo na prvom mjestu subjekt, odnosno vršitelja radnje, onda imamo taj predikat, odnosno neki glagol, i za predikata dolazi prijedlog, odnosno dolazi ispred imenice, odnosno objekta ili što god se nađe. I vidjet ćemo nešto kasnije u primjerima da se svaka prepozicija može prevesti na više načina. Znači, ne vrijedi baš jedno pravilo kako prevodimo određene prepozicije. Ovo su tri glavna vremenska prijedloga. Sigurno se pitate, a možda i ne, zašto su ova tri kruga različite veličine. Zato što veličina kruga predstavlja vrijeme, odnosno vremensko razdoblje koje se određenim prijedlogom izražava. Znači, prijedlogom in izrazit ćemo stoljeća, desetljeća, godine, mjesece, godišnja doba. Možemo tako reći, I was born in winter in 1994. Ovdje samo treba biti oprezan kod ove prve stvari koja je navedena na vrhu, a to je da ispred desetljeća i stoljeća obavezno moramo staviti određeni član. Odnosno, in the 19th century, in the 60s. U sljedeća četiri primjera možete vidjeti da određenog člana nemamo. In 1912, in August, in spring, in 3 hours. Ok, ajmo dalje. Prijedlogom on izrazit ćemo dan ili datum. I have birthday on Monday. Ili I was born on the 16th of March. I selimo se na najmanji kružić, na najspecifičniji, najodređeniji. To je prijedlog. I njime izražavamo točan sat, točnu minutu ili određeni blagdan koji je samo jedan u godini, pa onda je vrlo određen, zar ne? Predlogom at možemo označiti točan početak nečeg, recimo birthday starts at 4 p.m. Rođendan počinje u 4 sata popodne. Ok, i na kraju bih spomenula doba dana, a to su nam morning, evening, afternoon i night. Primijetit ćemo da se morning, evening i afternoon koriste zajedno sa prijedlogom in i ispred te imenice postoji određen član, obavezno ide određen član, a iznimka je night, odnosno noć, kada koristimo prijedlog at. Znači, in the morning, in the evening, in the afternoon, ali at night. Zelenom bojom označene su one imenice, odnosno one kategorije koje ispred sebe
sve ispred te imenice trebaju imati određeni član D. Na tome nemojte raditi greške. Ok, ovdje ćemo pokušati objasniti ostatak vremenskih prijedloga na temelju ručka. E sada, idemo pogledati primjere najbolje. U prvoj rečenici ćemo vidjeti, znači, opet primjenu prijedloga in i primjenu prijedloga at. In the morning, my mother told me we will have lunch at noon. I u prijevodu, ujutro mi je mama rekla da ćemo ručati u podne. I didn't eat anything before lunch. Prije ručka nisam ništa jeo. Prijedlog before koristit ćemo kada želimo pričati o onome što se dogodilo prije određenog trenutka. Znači, prije ručka nisam ništa jeo. Idući primjer. By 11:50 everyone was in the kitchen waiting for the lunch. Do 11:50, dakle do tog trenutka, svi su bili u kuhinji i čekali su ručak. Znači, nitko nije kasnio. Do tada. I was starving during the morning. Tijekom jutra umirao sam od gladi. During jednostavno prevodimo tijekom. I lied on couch after lunch. Nakon ručka prilegao sam na couch. I will go to see my friends between 3 p.m. and 5 p.m. U prijevodu, između 15 i 17 sati idem posjetiti svoje prijatelje. Ok, i ostalo nam još nekoliko vremenskih prijedloga. Za početak to je prijedlog since. Dosta se često koristi u engleskom jeziku. Since I was a child, I wanted to have my own room. Prijevod bi bio nešto kao, još dok sam bio dijete, želio sam imati vlastitu sobu. Želi se zapravo naglasiti početak određenog perioda u prošlosti, koji zapravo traje do danas. Da recimo želimo reći, dok sam bio dijete, želio sam imati svoju vlastitu sobu, onda bismo rekli when I was a child, I wanted to have my own room. I to zapravo znači da je prije bilo tako, ali danas više nije tako. A ako tu rečenicu konstruiramo sa since, onda to zapravo znači da ta želja još uvijek traje. Možemo reći, since I was 15, I wanted to lose weight. Znači, još od 15. godine željela sam skinuti kilograme. Dalje imamo prijedlog for. For 2 years now, I have a dog. Već 2 godine imam psa. Znači, označavamo koliko je prošlo vremena od trenutka kada smo nabavili psa i dajemo do znanja da to traje još uvijek danas, da i danas imamo tog istog psa. Onda imamo prijedlog ago. 3 years ago, my cat died. Znači, točno određeno vrijeme vežemo za određeni događaj. Točno prije 3 godine mi je umrla mačka. Ago je zapravo odgovor na pitanje prije koliko vremena, kada. 3 months ago, 4 hours ago, few weeks ago. I nastavak rečenice je događaj. Znači, 3 years ago, my cat died. Few hours ago, he left. Until je zapravo prijedlog koji označava kada radnja završava. Znači, he is on holiday until Friday. On je na godišnjem petka. A prijedlog until često vežemo za prijedlog from.
i zajedno u rečenici označavaju vremenski period od do. He's in Italy from Monday till Friday. Ili from Monday until Friday. Vrijeme još možemo izreći prijedlozima to i past. Kada nas neko recimo pita what time is it, mi ćemo odgovoriti, ako želimo što preciznije, 10 to 8, znači 10 minuta do 8, 10 do 8. A ako želimo reći da je 10 minuta prošlo 8, odnosno da je 8 i 10, to ćemo reći 10 past 8. I za kraj, jeste li znali da su in, on i en među 20 najfrekventnijih engleskih riječi? To za nas znači da ako smo dobro naučili prepozicije i ako često pričamo engleski, da ćemo pričati dobar engleski. A ako prepozicije nismo naučili, onda ćemo svako malo raditi greške. Zato naučite prepozicije. Imate na zadnjem slajdu još jednu vježbu sa odgovorima. I za sva pitanja slobodno se javite. Ćao!